znanstvenica, sveučilišna profesorica, urednica i prevoditeljica. Poezija i proza prevedene su na 10-ak svjetskih jezika, nastupala na svim značajnijim međunarodnim književnim skupovima, piše na hrvatskom i engleskom jeziku. Pozdravimo Sibilu Petlevski. Sa nama su Nataša Janjić-Lokas i Frano Mašković koji će oglasiti Sibilin opus. Ja bih rekla da mi je velika čast što je ovo dvoje ljudi, izuzetno talentiranih ljudi sada ovdje sa mnom i što imam mogućnost biti iznenađena, vidjeti kako će pročitati te ulomke. Naravno da Nataši i Frani ne treba više nikakva uputa. Skrušeno moram reći da su oboje bili moji studenti. Ja sam ovako, izabrala sam za Natašu Natašin monolog iz prve knjige. Natalija Aronstam, jedna židovka iz sjevernih krajeva, godine su otprilike 1905-6 godina kad se događa pogrom prije pogroma. Znači caristički pogromi židova su počeli puno ranije. Poslije ta djevojka snatri da ode u Ameriku i to je jedno njeno pismo s malenim uvodom na početku. A za Franu sam izabrala iz treće knjige Francov san. Oboje su pacijenti Viktora Tauska i rekla bih da mi sad ništa drugo ne preostaje nego biti iznenađena kad Natalija pročita Natašu. Ja bih htio ovako New Agerski primijetiti da se sve događa s razlogom naš Natalija, Nataša, Frano. Tako sam ja odabrala, u slučaju. Nataša Janjić-Lokas, izvolite. Hvala. Natalijino pismo, ulomak iz vremena laži. Posljednji susret Frajdusa i Natalije bio je kratak. Odvio se uz žičanu ogradu ispred ženskog dormitorija kada je već bilo potpuno jasno da će ona biti deportirana. Stajala je uspravna kao svijeća u pratnji dva redara. Frajdus se gegavo primicao, još nezgrapniji nego inače. U njegovu hodu i cjelokupnom držanju već je iz daljine bila vidljiva nelagoda čovjeka koji osjeća iracionalnu potrebu ispričati se za nešto što nije skrivio. Ubrzavao je korak, ali Natalijina ukipljena figura, dramatično obavijena tišinom u sumaglici ranog jutra nakon protjevene noći, nije bila bliže, dapače. Nakratko mu se učinilo da se razdaljina između njih dvoje, suprotno logici kretanja, ne smanjuje nego povećava. Usred babilonske buke dovikivanja na raznim jezicima, tragična aura tišine obavila je njihovo približavanje. Raširio je ruke kao da tom nijemom gestom rezignacije želi poručiti: eto, ispalo je kako je ispalo i sad nema pomoći. Natalija sasvim neočekivano uletjela u njegove nespretno raširene ruke kao zagrljaj i zaplakala. Frajdus se zbunio i ona se brzo odmaknula i jednom mahinalnom kretnjom zagledala kosu koja na sve strane virila iz raščupane punđe. Pokazala je da želi pisati. Gospođice Natalija, draga gospođice Natalija, zavapio je Frajdus. Ne mogu opisati kako mi je žao što se to moralo dogoditi baš vama. Ona je pročitala s njegovih usana što kaže i samo je kinula glavom. Sagnula se i iz torbe izvukla paketić s imenom i adresom Kristine Majo, na kojem je stajalo u zagradi na ruke gospođice Kristine Hilde Eger. Frajdus u panici nije mogao pronaći prazne papire kojih uvijek bilo u njegovoj aktovci, pa je izvukao neki časopis i na njegovoj poleđini napisao: sve sam pokušao, administracija ovaj put pobjedila, nemojte odustati. Natalija je otpisala: sudbina. Raskopčala je dugme na kaputu i izvukla vrećicu koja je visjela oko vrata, skrivena ispod košulje. U vrećici su bile dvije poštanske omotnice, u jednoj se nalazilo ono staro Frajdusovo pismo koje je uvijek nosila sa sobom, a u drugoj je bio Natalijin odgovor kojeg nikad nije imala hrabrosti poslati i stalno ga je nadopunjavala, uključujući i zadnji dan na brodu. Utisnula je omotnicu Frajdusovu ruku, a na poleđini časopisa je dopisala: drago mi je vidjeti vas nakon toliko godina, sve ostalo doznačite iz mojega pisma. Zbogom. Frajdus je uzeo slobodni dan, bio je potresen posljednjim pogledom na Nataliju. U čahuri gluhe tišine, blijeda i visoka kao statua na kojoj je netko navukao zimski kaput, bez izražena lica, u pratnji dva nezainteresirana redara javne sigurnosti, ispraćene natrag u kavez dormitorija, gdje će pričekati isplovljavanje broda za Kristijaniju. Frajdus je mislio da će se okrenuti i mahnuo je u pravcu njenih leđa. Uzalud, jer ona se nije osvrtala. Napisala je: zbogom, i to je bilo dovoljno. Još na trajektu za New York otvorio je omotnicu koju je Natalija naslovila na njegovo ime. Prepoznao je vlastiti rukopis na koverti poslano iz New Yorka u Berlin, ali nije imao snage baciti pogled na to staro pismo. Uostalom čemu, pa to su sve lanjski snijezi.
Milija Braška, napisala je Natalija. I već taj početak ga je ostavio u čudu. Nitko ga nije tako zvao, čak ni kad je bio sasvim maleni dječak. Voljela bih da ste tu u blizini, da vas mogu pitati za savjet. Nakon tragične smrti mojih roditelja vi ste bili i ostali jedina osoba koju vjerujem. Već duže vrijeme događaju se stvari za koje nema objašnjenja. Uznemirena sam i ne znam što poduzeti. Najbolje je da odmah bez uvoda opišem s kakvim sam problemom suočena već više od godinu dana. Apeliram na vas da se suzdržite od preranih zaključaka prije nego što pročitate do kraja što vam imam za reći. Napominjem to ne zato što bih sumnjala u vašu strpljivost i dobronamjernu želju da mi kao i uvijek priskočite u pomoć, nego stoga što cijenim vaš racionalizam, vaše znanje i nesklonost olakom prihvaćanju neprovjerenih činjenica i neuvjerljivih argumenata. Evo, napisat ću to što već dugo odgađam priznati i sami sebi, a kamoli podijeliti s nekom drugom osobom. Pod utjecajem sam jednog stroja, napravljenog ovdje u Berlinu. Moj problem je počeo otprilike godinu dana poslije objave rata, kad sam upoznala dvoje ljudi koji su mi ponudili dodatnu zaradu. Jedan doktor, koji je ujedno i vojni časnik, i njegova suradnica, mlada žena koja je ponekad navraćala kod mene u knjižnicu. Objasnili su mi da radi za vladinu agenciju koja se bavi proučavanjem djelovanja određenih valova na ljudski sluh i da je cilj pomoći gluhima da ponovno čuju. Naglasili su da je za eksperiment potrebna grupa volontera koje je vlada spremna dobro platiti. Stroj trenutno u fazi završnih ispitivanja nije ni na koji način štetan, dapače, inzistirali su. Dovoljne su samo 2 seanse u laboratoriju i već se bilježe dramatični rezultati u odnosu na početno stanje pacijenta, nakon čega se pokus može nastaviti u kućnim uvjetima. Prvo sam im otpisala da nisam zainteresirana jer sam se već navikla na okolnosti života bez sluha, ali poslije sam razmislila i učinilo mi se da je financijska strana te ponude primamljiva. Uz to rizik je bio praktički zanemariv. Na koji način bi mi stroj mogao oštetiti sluh kad sam već potpuno gluha. Vođena tom umirujućom mišlju zaputila sam se u Allgemeine Elektrizitätsgesellschaft, impozantni arhitektonski kompleks na adresi Friedrich Karl Ufer 2-4. Drugi pokus u kojem sam sudjelovala zajedno s još nekolicinom ljudi, od kojih nisu svi bili gluhi, bio je izveden kod uvaženog profesora Habera u institutu Kaiser Wilhelm u Dahlemu. U prve 2 seanse nisam primijetila ništa neobično, dapače bila sam razočarana jer na pitanje istraživača nisam mogla dati odgovore koji bi upućivali na neku promjenu u mojem fizičkom stanju. Treća seansa pobudila je u meni podijeljene osjećaje. Opet sam bila pozvana u generalnu kompaniju za proučavanje elektriciteta, ali osim mene nije bilo drugih volontera. Što više, čitav kompleks zgrada i generalne kompanije, nakon što sam prošla prijemni ured, učinio mi se neprirodno praznim. Kad sam zakoračila u laboratoriju, nisam vidjela nikoga od osoblja koje je vjerojatno bilo u takozvanoj kontrolnoj sobi. Ali nakon više od desetljeća gluhoće, prvi puta čula sam glas. I to je bilo divno. Milija Braška, kako je to bilo divno, baš kao da sanjam. I onda sam osjetila nešto poput oštrice tuge, s kakvom sam se uvijek budila kad bih sanjala djetinjstvo u našem starom kraju, kad bih u tim snovima čula strinu Lajmu kako pjeva i vjetar kako kući kroz dimnjak i cvili kroz vrata i praporce i škripanje snijega pod nogama i lajanje naše kujice Velne koje smo našli napola mrtvu i dali joj vode i hrane i koja je bila tako sitna, mršava i draga, ali bi se njeno lajanje ponekad uvečer pretvaralo u divlje zavijanje slično vučjem. I otac bi rekao, gledaj ti našu malu Velnu vražicu kako zaziva mjesece, ludice, ti bi s vukovima trčala. I od tog očajnog zavijanja koje bi se uskoro opet preobratilo u lajanje i završilo u smiješnom ketanju, sličnom kašlju, ja bih se uvijek probudila. I otvorila bih oči okružena gustom tišinom, maglom koja je ušla kroz mene, kroz uši i cijelo me obuzela. Prvi put nakon toliko godina čula sam glas. Hladan, mehanički glas davao mi je upute. A kad sam napustila zgradu, opet ništa, muk, gluhi muk i slabost, vrtoglavica. Legla sam iscrpljena kao da ću se razboljeti, drhtala sam i suze su mi vlažile jastuk. A Braška, Milija Braška, kratak je bio moj san o ozdravljenju i bolje bi bilo da nikad nisam ni za tren čula taj glas, jer ne možete zamisliti kako je grozno bilo opet čuti, pa opet ne čuti, u hipu izgubiti onaj mir koji sam toliko dugo i mukotrpno stjecala nakon što sam napustila svaku nadu i opet se nadati, sve uzalud. Bolje bi bilo da sam prihvatila svoju gluhoću kao neki čudni oblik sreće, kao priliku za potpuno odvajanje od svijeta u kojem je s krikom umrlo sve do čega mi je bilo stalo. Naučila sam napamet vaše pismo i ono mi daje snagu. Snaga je u prihvaćanju stvari kakve jesu. Zašto bi morali svi biti sretni na isti način?
Lijepo ste to rekli, pametni moja Braška, ali nisam sigurna da ja imam u sebi tako nepokolebljiv duh i da mogu tako hrabro kao vi reći nitko mi ne može oteti sreću jer moja radost nije usporediva s tuđom. Čak i kad je dijelim s onim koji je moj povod za radovanje, ništa me ne može skrenuti s puta jer kamo god krenuo sam u pravom smjeru. Moji koraci određuju moju sudbinu. Moja sudbina je u mojim nogama koje utiru djevičansku stazu u snježnoj pustinji. Tajna je u neprenosivoj, unikatnoj vrijednosti omjera sastojaka slobode i ograničenja i po tome ja, Frajdus, nisam stroj. Oprostite, Braška, nemojte se uvrijediti, ali ja mislim da vi imate snage više od mene zato što ste napustili ovaj užas ovdje i otišli u novi svijet. Biti daleko znači imati priliku zaboraviti. Ja ne mogu kao vi reći nesvodiva sam, nezamjenjiva, jedna jedina. Ja ne mogu pobjeći od duhova, oni su u meni. Od njihovih sam vriskova oglušila. I sad mi se čini da bih mogla biti sve, da je bolje biti bilo što, samo ne biti ono što jesam. Vi se sigurno čudite dok čitate ovo pismo, odakle mi pravo obraćati vam se tako intimnim tonom. A Braška, tako ste mi bliski. Vi ste moja snaga, rekla sam vam već. Vi ste jedino sjećanje na našu tužnu rodnu grudu, na tu grudu prljavog snijega s ledenim srcem u sredini. Jedino sjećanje koje mogu zadržati sa smiješkom. Ima dana kad se probudim tako odmorna, tako ludo, uvjerena da bih mogla slijediti vas preko oceana, na kraj svijeta. A onda dođu oni drugi dani kad se na moju dušu kao na papir izlije tinta. Prvo jedna mala kap, pa jedna veća koja se pretvori u mrlju i širi dok čitava ne potone u crnilo. Znate li, mili, što se onda dogodi? Ja čujem glas. Dugo mi je trebalo da otkrijem odakle dolazi taj glas kojeg sam prvi put čula u laboratoriju Generalne kompanije za proučavanje elektriciteta u lijevom krilu zgrade na drugom katu u sobi broj 207. Dolazi ravno iz mene. On naravno nije moj glas, jer kako bi tako hladan i zapovjedan ikada mogao biti moj? Pomislite samo, govori li ikad rezervirano i s visoka? A Braška, vi ste mi svjedok. Ja uopće ne govorim da bih morala tako govoriti. Kao mašina za navođenje, kao stroj s ugrađenom naredbom. Natalija, otiđi u kuhinju i uzmi nož. Natalija, ti sada moraš uzeti nož. Uzmi nož. Natalija, uzmi nož. Tvoji tekstovi su politični. Kako misliš politične tekstove i je li svaki tekst političan? Je, svaki tekst je političan ako je pisan u vremenu u kojemu želiš podijeliti s ljudima nešto što misliš da je bitno da im kažeš. Onda postaje političan. Ja se upirem u to da napravim, pogotovo sad u trećem dijelu, treći dio je čitav zapravo pun neke moje nelagode govorenja istine preko koje sam ja prešla. I ispisala sam sve ono nad čim potencijalno bi se neko možda mogao ismijavati, reći gledaj sad je to pseudopovijest. Sve što vam se čini u tom trećem dijelu nevjerojatno, vjerujte, sve sam istražila, dugo sam radila na tome. Za svaku od ovih knjiga, otprilike po 2 godine istraživanja u kojima se prošlo po arhivima, pročitalo se novine od početka stoljeća do danas. Našla sam mnoge stvari koje su mi dale potvrdu u mojem nekakvom prepoznavanju obrazaca s prve 2 dekade 20. stoljeća u današnje vrijeme. Pronašla sam zapravo u povijesnim arhivima puno štofa za razmišljanje o tome kako mi lagodno danas prelazimo preko nekih simptoma koje smo mogli prepoznati i reći, gle, pa to se već dogodilo prije Prvog svjetskog rata, čemu ponavljati greške, idemo nekako se spasiti s te mišolovke. Ja ću se sad vratiti na novinarsko pitanje. Odlučila si pisati trilogiju Tabu. Da. Koji su ti bili motivi i gdje si sad sa tim motivima i kada očekujemo nastavak, to je kraj trilogije? Odmah na početku sam imala jasnu ideju što želim napraviti. Imala sam u vidu 3 dijela, znala sam da tu golemu građu moram rasporediti na 3 dijela, znala sam im nazive, znala sam da će se prvi zvati Vrijeme laži, drugi Bilo nam je tako lijepo, a treći da će se zvati Stanje sumraka.
Ta građa je morala biti raspoređena u 3 dijela zbog toga što svaki možeš čitati odvojeno. A opet kad ih čitaš po redu dobivaš neku poveznicu koja pridodaje i čini tu trilogiju zapravo jednim povezanim dijelom koje se može i zajedno poslije objaviti. Međutim, neće nitko izgubiti ako bi pročitao recimo prvo drugi dio koji je jedna, reklo bi se, iluzija klasične biografije Viktora Tauska. Viktor Taus, kao što sam više puta ponavljala, je paradigmatični lik srednjeevropskog moderniteta iz prvog kruga Freudovih učenika, čija biografija je bila toliko sama po sebi zanimljiva da bi zapravo bila dovoljna, da sam se ja htjela odlučiti na tradicionalnu biografiju, ali nisam. I tako da s jedne strane tu imam povijesni roman, drugi žanr bi bio Künstler roman, dakle roman o odrastanju jednog umjetnika, treći bi bio obiteljski i četvrti bi bio taj detektivski roman. Drugi, kao što već rekoh, je klasična biografija. Ja sam tu istražila činjenice i pokušala sam ih se dosljedno držati, bez obzira što sam sklona konfabulacijama. Ja volim konfabulacije, mislim da su one vitalni dio književnosti još od Plutarka. Jedan Plutark je pravi primjer antičkog klasičnog historičara koji izmišlja dok piše, ali izmišlja uvjerljivo. Dakle, ja nigdje nisam učinila nešto što bi bilo neuvjerljivo s obzirom na epohu. Ja sam opsjednuta sa tim da svaki detalj bude točan. A kako i kada se odlučila vjerovati u povijest? I s kojom aparaturom ju propituješ? Sa aparaturom tipičnom za povjesničara. Ode se u arhiv i istraži se stvari, ne možeš drugčije. A onda poslije se od toga ljušti, što bi se reklo, kao neki luk, što ga više ljušti, što ti više suze idu na oči. Otprilike tako izgleda to istraživanje. Znači, kad poljuštim taj luk, na kraju se moram rasplakati, počinje literatura, počinje tragedija, počinju živi likovi. Dakle, Francov san, ulomak iz stanja sumraka. Viktor je u Francovu odnosu prema Leu primijetio latentnu homoseksualnu dimenziju. Franc se projicirao u Lea. Toliko je bio vezan za prijatelja da je želio biti sve što i on, i više od toga. Htio mu se uvući pod kožu, sljubiti se s njim do potpunog poistovjećivanja, a onda ga nadmašiti njegovim vlastitim sredstvima i postati ponovno svoj, kao njegova usavršena verzija, kao još bolji on. Ta prikrivena homoseksualnost nikada nije bila ostvarena, nikada nije bila čak ni osviještena s Francove strane, iako je po Viktorovu mišljenju itekako postojala, što ste možda najbolje vidjeli u načinu na koji je opisivao seks utroje s djevojkom prema kojoj su, osim tjelesne žudnje, obojica osjećali i nešto više. To nije bila ljubav. Oni su svaki na svoj način bili nesposobni za ljubav. Za Lea je bilo suvišno voljeti. Prema Kristini, rođakinji u 5. koljenu, koja je nakon tragične pogibije oba roditelja doselila iz Amerike u Austriju, odakle su bili njeni roditelji, Leo je osjećao samilost, ali on nije smatrao da to samo po sebi isključuje tjelesnu vezu. Beskompromisno je slijedio svoje žudnje i svoj osobni moral. Mišljenje okoline ga se i tako nikada nije ticalo. A kada je riječ o Francu, on nije znao kako voljeti. Njemu su pripadali Leovi ostaci. On je uvijek bio drugi. Prema Kristini ga je vukla životinska žudnja u kojoj je namatao, vrpao i rasplitao čvor proturječnih osjećaja u vezi s njegovim prijateljem. S tim nikada dosegnutim idealom, jednim istinskim bliskim čovjekom, na kojega je mogao biti beskrajno jalan u trenucima, ipak treba priznati ne tako čestim trenucima, kada bi si dopustio da bude ponesen valovima ljubomore žestoke kao ljubav. Borio se protiv toga zla u sebi i divio se Leu, koji je bio toliko samosvojan da i kada bi činio nešto što nije u skladu s javnim mnijenjem ili s proklamiranim moralom, to bi djelovalo prirodno i čisto. Kod njega nije bilo primisli, dvoličnog prikrivanja, sve je bilo jasno, vidljivo i samim tim dobro. Mogao je ubiti i ostao bi nevin. Bio bi nevin kao vuk koji stoji nad zaklanom ovcom, savršen u skladu sa svojom prirodom. Viktora je zanimalo kako će se sjećanje na strah od gromova očitovati pod hipnozom. Još važnije, svakako je morao doznati zašto je Franc rekao da to ima veze s Leom isto koliko i s njim. Sugerirao je Francu, koji se već opustio i utonuo u plitki san prije hipnotičkog transa,
da se vrati u drvarnicu na ladanjskom imanju Dajcajgerovih. I tako su njih dvojica, Leo i Franc, krenuli. Prvo su bacali oblutke u potok, onda su se provukli kroz tunel od poluvisokog žbunja. Kroz grmlje je šmugnula sitna životinjica, vjerojatno lasica. Negdje dalje, dublje u šumarku, kuckao je djetlić. Skrenuli su šumskim putićem nad kojim se sklapao svod od sklopljenih krošanja, a onda su izašli tik uz jezero. Čamac, privezan uz molo, drveno molo, već se zibao jer je vjetar uznemirio površinu jezera. Pušoze je još obasjavalo sunce, ali samo s jedne strane, dok se s druge strane neba valjao gust oblak. Po njima su ljutito štrcnule prve rijetke kapljice kiše. Morali su požuriti prije nego što im po glavama zabubnja teški pljusak. Franc se sjećao da su bili bosi. Skoro je nagazio na puža golača, puž je bio mrtav, poluraspadnut. Podigao je stopalo da provjeri je li možda ipak stao na njega. Taban mu je bio prilično prljav, ali barem nije stao na puža. Leo je zasukao nogavice i već je sjedio na molu i bezbrižno prčkao po vodi. Požuri, rekao je Franc. Ali Leo je bio zabavljen nečim što je vidio isto površine i veslao je tabanima kao da je samo to čekao čitav dan. Djelovao je kao da nema namjeru pomaknuti se s mjesta. Baš ga je bilo briga što Franc nervozno obigrava oko njega i pokušava ga natjerati da se vrate kući. Ajde već, idemo! Leo je podigao glavu i po strance prostrijelio prijatelja pogledom. Franc je dobro zapamtio izraz na njegovu licu. Leo nije rekao ni riječi. Samo ga je pogledao kao da ga prvi put vidi. Hladno i kao da kaže, pa tko si sad ti i kako ti pada na pamet govoriti mi što da radim. U toj bespogovornoj hladnoći čak nije bilo ni prijekora. Franc je još neko vrijeme stajao zbunjen. S neba se spustio neviđen pljusak, ali to nije omelo Lea. Veslao je nogama blažen u odluci da ostane, a Franc je potrčao brzo koliko su ga noge nosile, s glavom uvučenom u ovratnik, kao da se tako pokušava spasiti od grmljavine koja ga je pratila do vrata drvarnice, pa mu se činilo da odozgo štekće teški mitraljez i zabada mu metke pod pete. Tako je to Franc opisao. A onda kad je već čučnuo u mračni kut, tresnuo je grom. Zažmirio je čvrsto, grčevito, sve dok mu ispod stisnuti kapaka nisu počele plesati sitne točkice. Oluja je u međuvremenu prestala, a on se još uvijek nije usudio otvoriti oči. I ko zna koliko bi još dugo čučao u kutu da nije začuo Leo glas koji ga je mamio da izađe. Čovječe, pa to moraš vidjeti. Udar je bio tako snažan da je raspolovio drvo u dvorištu. Viktor je pribilježio nastavak hipnoterapijske seanse s Lauterom, živopisnim stilom koji je odavao potpunu uživljenost u svijet pacijenta. Na osnovi gotovo stenografskom vještinom uhvaćenih pacijentovih iskaza, doktor je uspio prenijeti na papir Lauternov opis jednog njegova sna nabijenog zanimljivim zbivanjima. Tu rekonstrukciju Lauternova iskaza, ispričanog u prvom licu, Viktor je nazvao prizor broj 4, dječak i hromi jarac. Pokraj Lea, s kojega se sve cijedilo, bio je neki smiješno pokisli tip s bradom koja je podsjećala na prljavo mokro runo. Nije bio star, samo je imao neurednu bradu, a to ljudima uvijek dodaje godine. Prizor me nije ni najmanje iznenadio, jer je Leo inače imao običaj pokupiti razne protuhe s ceste i onda bi ih doveo u kući da nešto pojedu. Ali Bradonja je, čini se, došao poslom. Preko ramena je prebacio čitavog ne baš malog jarca. Znao ime kuharice Dajcajgerovih i počeo ju je tako glasno dozivati da se orilo uzduž i popreko dvorišta. Zaključio sam da je to dostavljač mesa. Jesam kad probao prčetinu, mali? Zaurlao je Bradonja prema meni i uhvatio se za međunožje, tako da nisam bio siguran da li on to popravlja hlače, svrbi jaja ili se hvata za kurac. I počeo se smijati neugodno grlenim glasom, ne čekajući da mu odgovorim. Odlučio sam da neću jesti, ni pod koju cijenu. Kasno navečer sam ipak na Leov nagovor probao malo mesa. Bio je to neki specijalitet, jaretina u mlijeku. Tako se nekako zvalo to jelo. Još uvijek je i nakon 2 sata kuhanja na tihoj vatri meso imalo jak miris, ali okus je bio dobar. Nije čak bilo ni tako žilavo kao što sam mislio da će biti. Prelomio sam kost i iz nje isisao srž, kao što sišem kosti iz govedske juhe. Ta je hrana bila preteška za moj želudac, pa sam se noću dugo prevrtao u krevetu i kada sam napokon zaspao,
Počeli su me moriti neugodni snovi, kao i uvijek kad bih legao prepunjenog trbuha. Radonje me se očito dojmio, pa se pojavio i u snu. Sanjao sam da je tek svanulo. U pukotini buduće verande, uokviren svilom još nerastiranih oblaka, vidio se mjesec, pun i bljed u praskozori. Stajao sam bos na travnjaku uz rub ceste. Mokra hladnoća mi se penjala od stopala nagore i tresla me čitavim tijelom. Radonja je upregnuo u kola, umjesto konja 2 ogromna jarca. Fijuknuo je bičem, jarci su potegli, ali jedan je hramao i zastajao. Radonja je opsovao i sišao da vidi što je sa životinjom. Slomljeno, zaključio je. Jebe mu mater kako je do toga došlo. Okrenuo se ljutito prema meni. Da nisi ti baš htio mala, aj priznaj, siso si. Iz kosti si mu siso. A lijepo sam rekao, ne lomi. Moš kuhat i meso jest, ali ne lomi kosti. Pa što misliš, da je Živinčetu milo kad ga požderu? Da se Živinčetu sviđa da ga prvo malo prikoljem, pa ga onda opet oživim čarolijom? Misliš da je lako čarobirati? Aj ti digni jare iz mrtvih ako znaš. To jare vrijedi više od tebe, Maro jedna. Dvostruko mi vrijedi. Em vuče kola, em hrani kurvine sinove, ko što si ti. Aj priznaj, majku ti jebem, je siso. Bio sam svjestan da sanjam. Zora je već bila tu, a blijedi mjesec se još držao neba. I san se držao mene. Nije mi uspjevalo probuditi se. Radonja je rekao, a Saš, lijepo sa mnom kopile jedno, pa da mi vučeš kola. Tvoja sreća što imam još jedno jare, inače bi tebe za ručak priklo, pa bi te u kurvinom mlijeku 2 sata kuho dok se ne smečaš, kopile razmaženo, i ićeš ti sa mnom, ići, nema ti druge. I onda sam ugledao Lea. Bio je okrenut leđima prema meni, ali sam ga odmah prepoznao. Visok, viši nego inače, u kratkoj bijeloj košulji, bez gaća. Stajao je lagano raskoračen, okrvavljenih guzova. Tanak mlaz mu je ostavio trag na bedru. Bez brige, rekao je mirno. Nije se ni usvrnuo i znao je da ga promatram. Budi bez brige, idem s tobom. I čim je to izgovorio, nestalo je bradonje, nestalo je straha. Ponovno smo bili sami, nas dvojica, u dvorištu pokraj naše drvarnice. Gromom presječeno stablo mirisalo je na paljevinu zalivenu kišom. To je sila, rekao je Leo i skrenuo zadivljenim prizorom. Hvala puno. Zahvaljujući tome što sam profitirala, što su mi tu dvoje dramskih glumaca, ja sam stavila naglasak na psihologiju. A zapravo treći dio je samo u politici. I 2 su linije koje razvijaju te, reklo bi se, tabu političke teme. Ima i drugih tabua. Tabu seksualnosti, tabu odnosa majke prema djetetu, tabu jedenja fetusa. Mislim, nađe ih se i u ovoj knjizi. E sad, ono što hoću reći, 2 su linije. Jedna linija vuče tu priču od početka stoljeća iz carističke Rusije, a druga ju vuče negdje do nacističkog vremena iz razdoblja prije Prvog svjetskog rata. One se spajaju u Americi. Tako da sam iskoristila tu zapravo ideju o runskim slovima koje su negdje prije Prvog svjetskog rata postale neobično popularne u austrijskoj i njemačkoj sredini, tako da u Rancu su imali knjigu o runama, vrlo često vojnici i znali bi umrijeti sa idejom o tome da su zapravo neki superiorni vojnici budućega svijeta koji će se ponovno probuditi u nekom politički idealnom vremenu. Tako da bih rekla da je nacistička slika svijeta i nekakvoga super junaka bila živa prije nego što smo ju osvijestili kao takvu. I to sam već i u prvom romanu o tome pisala. A sad ovaj treći je postavio tu zapravo mogućnost vođenja radnje preko runskih slova. I sad bi vam prepričala jedan ulomak Viktorova Kaligrafija smrti. Otprilike ću vam prepričati. On je
bio na prvoj liniji bojišnice 1916. godine u Lublinu. Dobio je priliku napokon raditi u psihijatrijskoj ustanovi pri tome stožeru u Lublinu. Međutim, imao je tako nekako savjest da zapravo treba pomoći drugim liječnicima i kad bi došao novi kontingent ranjenika, onda bi uvijek prionuo zasukao rukave i krenuo pomagati zbog toga što je jedan od rijetkih psihoanalitičara koji su izučeni liječnici bili. Zapravo, u tim psihoanalitičkim krugovima niste imali liječnika u to vrijeme tako puno. On je bio izuzetak u tome što je bio izuzetno dobro obrazovan. I kao liječnik, i kao jurist, i kao psihoanalitičar. I dakle, kad dođe novi kontingent ranjenika, on se pasionirano baci u pomaganje ljudima. I umoran je, beskrajno je umoran. Postoje njegovi zapisi o tome, postoje njegova pisma njegove bivše žene. Sad tu sam ja naravno nadoradila cijelu tu stvar, zamišljam ga u trenutku dok skida to svoje odijelo, stavlja ga na vješalicu, ono na koje se obično muško odijelo za izlazak stavlja. Znate, nije ona obična vješalica, nego ona koja je gotovo statična, koja gotovo izgleda kao torzo muški. Stavlja ga u svoju ordinaciju i navečer bilježi. I nešto mu se počima događati. Odjednom mu se čini da na toj kuti ta krv počinje ispisivati slova. I proganjan je zapravo runskim slovima, odnosno nečim što on zove kaligrafijom smrti, odjednom mu se ispisuje besmisao čitavoga toga oživljavanja ljudi koji su topovsko meso i kojima on u principu ne može pomoći ni na koji način. Stvarni podaci o Viktoru Tausku su pokazivali do koje mjere se taj čovjek brinuo za one koji su bili pogođeni posttraumatskim sindromom, što je isto nešto što je danas živo prisutno u našoj sredini. On ih je pokušavao izvući zbog toga što mnogi koji su bolovali od posttraumatskog sindroma slali su ih natrag na bojište, praktički u smrt, i smatrali su ih simulantima. I on se i sa pravnog stanovišta i kao liječnik pokušavao izboriti za to da posttraumatski sindrom, odnosno ratna psihoza, kako je to u svojem jednom znanstvenom tekstu nazvao, bude priznata kao veliki problem. Danas vidimo do koje to mjere problem. I tu je taj jedan zapravo njegova obsesija sa besmislom dopisivanja, s tom nekakvom strašnom silom koja ljude tjera zbog političkih razloga u ratove, u kojoj je topovsko meso on pokušava natrag vratiti u život, a sve uzalud. Zato sam taj ulomak nazvala Viktorovom kaligrafijom smrti, tim više što u isto vrijeme, otprilike možda koju godinu prije, njegov, ne bih rekla prijatelj, ali čovjek koji je zajedno radio na istome području psihoanalize unutar Freudovih krugova, bio je poznati Jung. Jung je tada otpadnik od Freudove škole. Jung proživljava duboku krizu. 1912. godine konkretno prolazi kroz psihološku krizu u kojoj se čemu posvećuje. Čovjek crta slova i svoje snove. Napravio je jednu zadivljujuću knjigu u kojoj kaligrafski ispisuje svoje snove i slova, dakle, uljepšava još sa slikama. U to vrijeme je pokazao samo nekolicini što radi. I Viktor i mnogi drugi gotovo da su mislili da je skrenuo s uma. I sad ono što sam nadogradila i što je jedna od potki toga trećega dijela je upravo ta kaligrafija smrti u kojoj se počinje prikazivati istina o besmislu, koji je višestruki besmisao. On je naravno politički, i on je politički u svim režimima. On je politički i s lijeva i s desna i tu zapravo psihologija ljudi, malih ljudi, je ona koja najviše, oni su koji najviše stradaju. Dakle, ja imam dvije perspektive. Jedna perspektiva je ta koja ih gleda odozgo, kao u nekome totalu. I druga perspektiva je krupni plan, psihološki, ovaj koji sam večeras, mi se učinilo da putem ovih ulomaka sam uspjela prezentirati. A sad ono što me zanima je gdje ti vidiš da je psihoanaliza danas i zašto se i dalje kod nas u intelektualnim krugovima ona bavi pitanjem Freuda, a on je već u, ajmo reći, tom zapadnom razumijevanju
samoproglašen ocem psihoanalize i ono, napuštenje. Mislim da je Freudova uloga bila velika, prije svega zbog toga što je, ja ju ne bi čak, ako ne želiš ju tražiti u medicini, možeš ju tražiti u literaturi i u onim, što bi se reklo, mekim znanostima. Tu je uloga Freuda nevjerojatna. Pa gotovo da nije postojao niti jedan čovjek 20. stoljeća ozbiljniji koji je pisao, koji je slikao, koji je skladao, koji nije išao barem na neko druženje vezano uz psihoanalitičke rasprave. Oni su početkom 20. stoljeća imali tu privilegiju da mogu s radošću slušati jedni druge. Pa tako bi na te kružoke psihoanalitičke dolazili mnogi glazbenici, a opet kad vidiš prepiske između recimo nekih kompozitora onoga vremena i nekih slikara, onda se vidi koliko su oni temeljito, neću reći temeljito obrazovani, nego temeljito zainteresirani za sve što se događa oko njih. Ima još jedno pitanje koje postavljam svim svojim gostima ovdje. Zato pitanje me inspirira, to je pitanje za kraj. Moj dragi kantautor Balašević napisao je pjesmu i otpjevao je, kaže, ljubav ne pobjeđuje. I sad te moram pitati kontru. Je li vjeruješ da ljubav pobjeđuje? Da, to mi je kraj trećeg romana. Ona zadnja runa je runa koja je zapravo nemožgibor, je runa u kojoj nema druge istine osim one koju spoznaješ u zagrljaju drage osobe. Bravo. I to zadnje poglavlje nije ni napisano, ono ostaje kao prazno poglavlje koje dopisuje onaj koji čita tu trilogiju. Hvala publici, Nataši Janjić-Lokac, Dragani Maškoviću, tebi, Sibili Petlevski i hvala vam, dođete nam opet za nešto manje mjesec dana.